Humanost je najdragoceniji ukras Božića, a osjećaj da u svojoj nevolji nisu zaboravljene uljepšao je praznik porodicama u Palama i u Bijeljini. Zahvalni su, ali i suviše ponosni da govore o svojim nevoljama. Humanitarni paketi u Palama obezbeđeni su za 40, a novčana pomoć po 100 maraka za još 31 porodicu. Dali smo pakete sa osnovnim namirnicama, vjerovatno to nikad ne može biti dovoljno, ali mi želimo da te porodice jednostavno pokušavamo na određen način samo uvesti u božićne praznike onako kako dolikuje, a nastojat ćemo u budućnosti da obezbijedimo druge vidove pomoći. Bićemo srećni kada jednog dana ovakva situacija ne bude. Društvena odgovornost tradicija je za pojedine faljanske kolektive. Počelo onaj 2013. godine, kada smo prve pakete donirali za Božić, tako i za Vaskrs, trudimo se da pomognemo našim sugrađanima koliko je to u našoj mogućnosti. Najmlađe Bijeljince obradovala je humanitarna organizacija Pomoć za mladi život iz Legenhagena sa 58 paketića u kojima se u slatkiše, igračke skrivaju i korisne stvari poput odjeće i sredstava za higijenu. Radili smo mi tu puno poslova, i bolnicu renovirali, i kupovali kuće, i liječili narod. A paketiće redovno dijelimo. Dešava se da dijelimo dva put godišnje. Paketići su podijeljeni u osnovnoj školi Vuk Karadžić i namijenjeni su djeci iz socijalno ugroženih porodica i djeci sa posebnim potrebama.